To su u principu korisnici zajamčene minimalne naknade. Mi smo predvidjeli da to budu zapravo nezaposleni, radno sposobne osobe negdje od 18 do 55 godina, zato što je to recimo nekakva dob gdje ste najaktivniji na tržištu rada. Međutim, uključujemo i starije skupine, starije korisnike koji pokažu motivaciju da zapravo kroz ovaj program ponovno pokušaju ući na tržište rada. Tako da zapravo mi sada u našem programu imamo 19 osoba je prošlo program. Dobne skupine su vrlo različite, od mladih do 25 godina, do starijih nezaposlenih žena iznad 50 ili samohranih majki od 40 do 50 godina. Zanima me kolika je to sreća kad jedna takva osoba na kraju uspije naći posao, i njegova i vaša? Pa naša je to jako velika sreća. Imamo nekoliko primjera sada u ovom prvom ciklusu što smo provodili, gdje je recimo jedna od korisnica koja je bila 13 godina nezaposlena je ulaskom u ovaj proces, u socijalno mentorstvo, uspjela riješiti neke probleme koje je imala i uspjela je naći posao na neodređeno vrijeme. Tako da je ona sada, zapravo ona je udovica, samohrana majka, koja nakon toliko godina nezaposlenosti je uspjela ući na tržište rada. I to nije samo donijelo promjenu u tome da je ona, da ona više nije korisnik sustava socijalne skrbi, nego je donijela promjenu i u njenim životnim okolnostima, gdje je se integrirala više u društvo, vratila se nazad među prijatelje, poznanike i počela je živjeti puno aktivnije. Zašto je u Hrvatskoj ljudima i mladim ljudima teško naći posao? Pa dio problema je u tome što... Dakle, pitam za skupine kojima... ljude koji ulaze u ove skupine. Za ljude koji su iz sustava socijalne skrbi. Da. Ono što se nama pokazalo je da zapravo kod onih osoba koje su motivirane, odnosno koje žele pronaći posao, da je bitan dugotrajniji rad. Znači, ovaj naš model predviđa mentorstvo koje traje između 6 i 8 mjeseci. U tih 6 i 8 mjeseci se oni nađu do 10 puta sa svojim socijalnim mentorom, a imamo i karijernog savjetnika koji se nalazi također sa njima kroz dva susreta, gdje se konkretno radi na nekakvim vještinama koje su potrebne za ulazak na tržište rada. Ono što je problem kod ljudi koji su duže nezaposleni, pogotovo recimo u ovoj našoj skupini, je taj što postoji motivacija, ali postoji i strah. I zato je bitno, kada se jednom napravi nekakav plan sa kratkoročnim, dugoročnim ciljevima, da se ta motivacija održava. A socijalni mentor i karijerni savjetnik su tu da pomognu da ta da se ti strahovi koji oni imaju, da se oni odagnaju i da zapravo onda se odluče na te nekakve korake. Jer nekome koje je 10 godina, nekome koje je godinu, dvije izvan tržišta rada, je teško odlučiti se ponovno na neki novi korak. Uvijek postoji nekakav strah od neuspjeha, strah od promjene, a pogotovo nekome koji je duže nezaposlen i koji osim toga ima još nekih drugih problema koji su ga doveli u tu situaciju. Evo, i pitanje za kraj, dakle, Evropa potiče zapošljavanje osoba iz ovih skupina. Hrvatska, kako se Hrvatska, mislim, na vladu, na državu, zapravo, da li bi mogli još bolje? Pa mi sada konkretno danas ćemo imati, trenutno je u prijedlogu novi zakon o socijalnoj skrbi, gdje je između ostalog predviđen i ovaj model, odnosno to socijalno mentorstvo, koje mi sada testiramo u ovih 6 županija. Postoji, zapravo je jasno da je potrebno sa osobama koje su dulje izvan tržišta i pogotovo u sustavu socijalne skrbi, da je potrebno raditi duže sa njima i da im je potrebno mentorstvo i koje se zapravo nekako temelji na suradničkom odnosu, zato što mentor i ta osoba zajednički rade na rješavanju problema, a naš sustav, koliko smo mi sada upoznati, je zapravo preopterećen i brojem korisnika i administrativnim nekakvim zahtjevima, tako da prepoznala se potreba, ali mislim da koliko smo mi upoznati sa time, treba dosta toga mijenjati. Na koji se način vi financirate? Mi se sada konkretno ovaj projekt se financira iz Europskog socijalnog fonda u cijelom svom iznosu. Znači,
ne znam da li je potrebno reći koje je dete, da. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu skrb je znači posredničko tijelo razine 1, a posredničko tijelo razine 2 je Hrvatski zavod za zapošljavanje. Okay, možete samo reći za kraj iznos? Iznos je 1.499.000 kuna. Koji je financiran, znači s kojim se financira provedba ovog projekta. On traje 2 godine i predviđeno je da sve skupa u trajanju od te 2 godine obuhvatimo 60 korisnika.